Možda se to na meni ne vidi, ali ja sam slabovidna osoba. Kada sam čuo za nacionalni preventivni pregled na slabovidnost, ne mogu vam opisati koliko sam se oduševio, jer znam da moje djeca neće prolaziti ono što sam ja prolazio. Od 40.000 djece koja će biti pozvana tijekom 2019. godine na preventivni pregled, 3.000 ih je slabovidno, je li jedno od njih vaše dijete. Odazovite se na besplatni pregled i dopustite vašem djetetu da progleda na vrijeme. Nacionalni program ranog otkrivanja slabovidnosti.